Još niste pronašli svoje mjesto za odmor pod ljetnim suncem? Iznajmljujete apartmane i treba vam efikasan oglas. Jedno i drugo rješava Domosfera HR. Bila riječ o kupnji, prodaji, iznajmljivanju ili unajmljivanju, na ovom ćete portalu pronaći ponudu stanova, kuća i apartmana s oglasima na 5 jezika. Rubrika Nekretnine za odmor kao stvorena je za sve koji još nisu odlučili kamo na ljetovanje. Potražite ponudu, nađite nešto za sebe i dugo toplo ljeto može početi. A ljeto koje će ispuniti sva poslovna očekivanja može početi i za iznajmljivača apartmana i to upravo na Domosferi. Fizičke osobe mogu objaviti do 2 besplatna oglasa. Ne samo što se osnovni dio oglasa prevodi na engleski, talijanski, ruski i njemački, već Domosferu oglašavaju i članice velike bankarske grupe Unicredit u cijeloj Europi. Na Domosferi HR ćete lako naći stan, kuću ili apartman, a pregledavajući kartu na kojoj je nekretnina smještena, dobit ćete i ostale često tako važne informacije o okruženju u kojem se nekretnina nalazi, gdje je najbliži Zabin bankomat ili poslovnica, gdje su zdravstvene ustanove, trgovački centri ili stajalište javnog prijevoza. Sve što trebate saznati, naći, kupiti ili unajmiti pronaći ćete na Domosferi.